Znanjem do zdravlja. Svim slušateljima emisije Znanjem do zdravlja želimo dobar dan. Utrka za pamćenje humanitarni je događaj, dio velike kampanje koje je cilj ukazati na specifičnost Alzheimerove bolesti, ali i promovirati sportski duh i aktivan način života. Utrka počinje u nedjelju na Europskom trgu u Zagrebu u 10 sati. Alzheimerova bolest je najčešći uzrok demencije. Prošlogodišnje istraživanje na osobama starim od 60 godina koje je provela Hrvatska udruga za Alzheimerovu bolest u Zagrebu pokazalo je da normalne kognitivne sposobnosti ima samo 46% ispitanika. Jesmo li kao društvo pripremljeni za liječenje i zbrinjavanje takvih bolesnika, zbog čega je sposobnost komuniciranja najveći problem oboljelih? Kako na bolest djeluju lijekovi? To su samo neka pitanja na koje odgovaramo u današnjoj emisiji Znanjem do zdravlja. Kako razlikovati vaskularnu demenciju od Alzheimerove bolesti? Specijalistica neurologije, subspecijalistica neurodegenerativnih bolesti u Kliničkom bolničkom centru Zagreb, docentica doktorica Nataša Klepac. Vaskularna demencija je bolest za sebe i vaskularnom demencijom označavamo smetnje koje su uzrokovane zbog vaskularnih promjena. Bilo da se radi o osobi koja je recimo imala više navrata moždani udar ili koja je imala veliko moždano krvarenje i iza toga je zapravo razvila vaskularnu demenciju. Ono što mi danas znamo da postoje u Alzheimeru isto tako vaskularni čimbenici rizika. Znači visoki krvni tlak je isto rizični čimbenik za Alzheimer, jel? Isto je rizični čimbenik za vaskularnu demenciju. Znači, postoji jedno preklapanje, koliko možete vidjeti, između ta dva stanja. Međutim, Alzheimer je jedna bolest, a vaskularna demencija je druga bolest. Ali ono što mi često vidimo kod ljudi koji imaju Alzheimer, to je da oni imaju i djelomično zapravo prisutnu tu cerebrovaskularnu bolest. Ta cerebrovaskularna bolest kad je prisutna kod tih ljudi, dodatno može pogoršavati kliničku sliku, dodatno može negativno djelovati na kliničku progresiju i zbog toga se naravno mora liječiti. Prema tome, isto tako prevencija cerebrovaskularne bolesti je ujedno i prevencija demencije, odnosno prevencija Alzheimera kao takvog i to je ono o čemu se danas jako puno priča i zbog toga se zapravo ponovno taj koncept vaskularne demencije i cerebrovaskularne bolesti upravo zbog toga on sad postao užasno bitan, jer mi smo ga zanemarivali kad smo shvatili da je Alzheimer daleko najčešći, onda su svi počeli zanemarivati vaskularnu demenciju, rekli su da je ona nebitna, međutim danas se zna da je cerebrovaskularna bolest, znači bolest krvnih žila mozga, isto tako bitna u Alzheimeru, isto tako ako se nju liječi možete ne izliječiti bolest, ali možete isto pomoći bolesnicima. Prema tome to je taj koncept zašto je cerebrovaskularna bolest bitna i u Alzheimeru. Zato što sasvim sigurno veliki broj ljudi ima i s time problem. Psihijatrijski simptomi poput recimo depresije i poput nemira se javljaju u velikom broju bolesti mozga, jel? Znači, tako i u Alzheimeru često možete imati u početku nekakvu apatiju, znači da se ljudi počinju mijenjati, da nemaju više interese za aktivnosti koji su ih nekad veselile i to nekad može biti prvi znak bolesti. Kako bolest napreduje, tako se javljaju drugi problemi, a to su prvenstveno problemi ponašanja. Znači, tu je već umjerena faza bolesti u kojoj ljudi mogu biti izuzetno agitirani, oni mogu biti verbalno agresivni i mogu biti čak i fizički agresivni. To je znak da je bolest napredovala i da je sad već prisutna zapravo ta komponenta ponašanja
koja onda čini najviše problema skrbnicima. Isto tako u vaskularnoj demenciji, znači u vaskularnoj bolesti mozga, također mogu biti prisutni različiti problemi sa ponašanjem, od toga da ti ljudi isto mogu imati jednu apatiju, od toga da isto mogu pokazivati zapravo ove simptome uznemirenosti. Znači mozak je kompleksan, on nije samo da dignemo ruku, nogu, ne možemo te funkcije gledati izolirano, vrlo često su problemi ponašanja prisutni u gotovo sve jednoj neurološkoj bolesti, jel? A dobro, djeluju ti novi lijekovi onda na te simptome? Oni djeluju na simptome, znači oni djeluju ne samo na ove kognitivne funkcije, ne samo na funkcije pamćenja, pažnje, nego djeluju upravo i na ove psihijatrijske simptome, na ove probleme ponašanja. I vrlo često ako se neko počne na vrijeme liječiti s tim lijekovima, antidementivima, možda mu ni ne treba davati nikakve lijekove poslije za ponašanje, možda se ti problemi s ponašanjem neće manifestirati ili ako se manifestiraju bit će blagi. Znači, problemi sa ponašanjem ne moraju biti prisutni kod svakog. Mi danas intenzivno istražujemo zašto će se ti problemi kod nekog pojaviti, kod nekog neće, kod nekog će oni biti najveći problem, kod nekog će biti samo blagi, ali činjenica je da kad se započne terapija sa antidementivima, da se može sigurno reducirati uporaba drugih lijekova psihotropnog djelovanja. Znači, apsolutno oni djeluju jako dobro i na ove probleme ponašanja. Kada član obitelji postane dementan, jedno od rješenja je smještaj oboljelog u ustanovu. Ali kada god je to moguće, preporuke su stručnjaka da oboljeli ostane u svom okružju s obitelji, kaže tajnica Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest Tajana Dajčić. To je i intencija i Svjetske zdravstvene organizacije koja je prepoznala demenciju kao javnozdravstveni problem i u skladu s tim izdala i određene smjernice kroz globalni plan koji je prihvaćen i koji između ostalog prihvatila 2017. i Hrvatska kao članica Svjetske zdravstvene organizacije. A naša krovna udruga, Svjetska udruga za Alzheimerovu bolest, naravno oni su postavili smjernice i što se pokazalo najbolje da oboljela osoba ostane u krugu obitelji. To je iz dva razloga važno, zato jer obitelj zna navike, zna karakter te osobe, zna na koji način može se odnositi prema toj oboljeloj osobi, iako je to obitelji izuzetno teško. Tijek bolesti je takav da će osoba postati sve teže pokretna, vrlo teško komunikativna, da će doći do problema sa hranjenjem, da će doći do inkontinencije. Dakle, to su sve stvari s kojima se obitelj mora suočavati i to su zdravstveni problemi s kojima se ona jednostavno ne zna nositi i vrlo teško se nosi. S druge strane, takvu osobu smjestiti u ustanovu bi bilo dobro u toj, uzmimo, završnoj fazi, ali problem što u Hrvatskoj mi nemamo ustanova koje su pripremljene za prihvat osoba oboljelih od Alzheimerove bolesti, jer nisu kapacitirane, nemaju odjele koji su napravljeni adekvatno za smještaj i prilagođeni. Sve su domovi koji postoje u Hrvatskoj su domovi otvorenog tipa, što znači da oni ne mogu te osobe kontrolirati, a one kad su pokretne, one vrlo često znaju pobjeći. Ne žele biti u nekakvoj drugoj ustanovi. Oni jedino žele biti u svom vlastitom okruženju i to je još jedino mjesto gdje se oni osjećaju sigurno. Znači oni će se osjećati najsigurniji u svoja 4 zida. Mi u Hrvatskoj, dakle, kao što sam rekla, nemamo specijaliziranih domova, uopće nemamo za prihvat oboljelih. Imamo u Zagrebu 3 doma koja su gradska doma, znači koja imaju odjele za smještaj osoba sa Alzheimerovom demencijom. Međutim, njihovi kapaciteti ukupno su negdje oko 50 osoba. Imamo 3 dnevna boravka, cjelodnevna, koja isto tako, znači dio obitelj može dovesti svoju osobu koja je još u toj fazi da je pokretna, komunikativna, da se s njom može raditi. I to je stvarno jako, jako dobro, ali mi kad zbrojimo sve te kapacitete, dolazimo do broja od 150
smještenih kapaciteta, znači što kroz dnevni boravak, što kroz odjel, što je prema broju oboljelih u Zagrebu samo, ako govorimo da je to već sad negdje 17.000, onda je to manje od 1 promila. Dakle, mi u stvari je to jedan veliki problem s kojim se naravno i mi sad susrećemo, jer nam sve obitelji u stvari nas pitaju gdje mogu smjestiti svoje oboljele, gdje se stvarno ne mogu brinuti. Uz to, drugi problem je to što su ti domovi, bez obzira da li i privatni ili i ovi gradski, odnosno državni, koji imaju odjele, naravno su preskupi za primanja koja su kod starijih osoba. To su ipak većinom osobe koje su već umirovljenici, znači znamo kolika je prosječna mirovina u Hrvatskoj. I sad odvojiti od te mirovine 7.000 ili 5 ili 6.000 za smještaj u dom je jednostavno toj obitelji nemoguće. I to je jedan od velikih problema s kojima se mi susrećemo, a gdje mi u stvari nismo pripremljeni. Znači, zemlja nije na to uopće pripremljena. Nije pripremljena na to da populacija stari, da mi više čak ni ne ulazimo po svjetskim kriterijima u zemlje starije životne dobi, nego u zemlju stare, dakle on je vrlo, Svjetska zdravstvena organizacija vrlo to dijeli, znači mi smo u kategoriji stare populacije, zemlja sa starom populacijom i to je izuzetno veliki problem, a mi u stvari smještenih kapaciteta za te osobe nemamo. Mi imamo isto tako jedan veliki problem koji je sad smo sve više svjesni da i osobe koje su smještene već u domovima za starije osobe isto se počinju razboljevati, znači isto počinju pokazivati probleme, znači isto korisnici domova postaju bolesne osobe, a domovi nisu zdravstvene ustanove, to su domovi, to su socijalne usluge i one isto tako nisu opremljene za smještaj osoba koje sad odjedanput su u tom domu i postanu biti drugačiji u odnosu prema ostalim korisnicima domova. I sad naravno da i osoblje doma ima problem jer mora na neki način razdvojiti te dvije osobe koje sad odjedanput su bile jako dobre i bile su zajedno u sobi i sve divno bilo prekrasno, ali odjedanput ta osoba koja počinje imati probleme jer je bolesna, više ne podnosi svoju cimericu sobnu, dolazi do konflikata, ne razumije ju, ovo opet ne razumije te promjene i jako veliki problemi u svim segmentima. Docentice Klepac, unatoč tome što propadaju kognitivne sposobnosti, ali ne možemo reći da propada osjećanje, emocije, dakle oni osjećaju, dakle je li nešto dobronamjerno, nije dobronamjerno, je li se osjećaju ugodno ili izazovu nekakvu reakciju kod druge osobe. Sigurno da imaju osjećaje, sigurno da i kad ne možete uspostaviti verbalnu komunikaciju, kad su to uznapredovale faze bolesti, postoji neverbalna komunikacija i krivi je stav smatrati da ako neko ima Alzheimerovu bolest ili ima demenciju, da ne osjeća, da ne sudjeluje u jednoj interakciji s vama. Mi recimo znamo da ta uznemirenost koja se često javlja u tim kasnim fazama bolesti najčešće je posljedica njihovog nezadovoljstva sa skrbi koja im se pruža. Znači oni ne mogu možda vama reći da ih nešto boli, ne mogu reći recimo da je voda hladna ili nešto drugo i onda zapravo na tu stvar koja im se ne sviđa reagiraju sa uznemirenošću. Vrlo često se to ne prepozna, pogotovo ako njegovatelj, skrbnik nije educiran i onda ti bolesnici dobivaju lijekove za smirenje, a zapravo inicijalno je bio problem u tome da su oni bili s nečim nezadovoljni, da ih je nešto bolilo, nešto ih je smetalo, ili ste vi bili možda grubi s njima, ili ste možda bili s njima agresivni, niste imali dovoljno strpljenja i onda se zapravo stvara taj konflikt, to je taj problem uznemirenosti. Međutim, treba shvatiti i obitelji, to zaista nije lako. Ja uvijek kažem, kad meni dođu na pregled, da ja s njima provedem pola sata, ali da je to velika razlika u odnosu da oni provode život svoj s tim bolesnikom i nekad obitelji jednostavno nemaju snage i koliko god to zvuči
ružno, to je nekad nažalost istina, da ako vas neko pita 100 puta isto pitanje, da 101. put možda vi izgubite živce. I onda je obitelj u jednoj depresiji, onda se oni osjećaju krivima zbog toga što su možda imali kratki fitilj, tako su reagirali, ali zapravo to je jako teška bolest. Ono što je bitno zaista da dođu na vrijeme, zbog toga da se može i obitelj educirati kako pomoći svom bolesnom. Jel? Tu je jako bitan korak upravo taj rad s obitelji, da se izbjegnu ti problemi uznemirenosti, loše komunikacije, koja sigurno ne ide u prilog ni bolesnicima, ni obitelji. Znači, to je vrlo teška bolest, a krivo je smatrati da sad ti ljudi, zato što imaju probleme s pamćenjem, nemaju druge emotivne osobine. Te osobine su često očuvane, samo se oni ne znaju izraziti. Jel? Samo je problem te komunikacije vrlo velik. To je najveći problem po meni. Ne znam što Tajana misli, ali najveći problem je komunikacija. Komunikacija, sigurno. Je, komunikacija, zato jer obitelj jednostavno se ne može s tim više nositi. Tajnica Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest, Tajana Dajčić, kaže da oboljele može puno toga uznemiriti što okolina teško prepoznaje. Kad dođe osoba u fazu da ona više ne zna reći šta želi, da ona ne zna reći da li nju nešto boli, a može imati običnu zubobolju, može i u glava boliti, postane nemirna. I tu treba prepoznati jednostavno njegove promjene i u mimici lica, i u ponašanju, i u držanju. Sve to treba prepoznati i znati da ta osoba je nemirna od razloga, uzmimo konkretno boli. A on to nama ne zna reći. Znači, a ljudi onda kažu, pa ja ga pitam, ali ja sam ga pitala da njega nešto boli. On ne zna, on ne razumije i ne zna odgovoriti. Dakle, to je ono što mi njih, ja sam sad dala samo jedan banalan primjer, ali takvih je jako puno. Isto je sa, uzmimo, hranjenjem, sa uzimanjem tekućine. Obitelj naravno stavi, da vodu, da hranu, da sve, ali je stvar u tome da mora hraniti, mora mu dati čašu vode u ruke ili čaja ili soka i staviti, prinijeti ustima da bi osoba koja je bolesna to popila. Oni su jako uznemireni bukom, znači ono što mi mislimo, što je nama čak normalno, nama neki zvukovi su jednostavno najnormalnija stvar, oni vrlo su osjetljivi na buku, oni su osjetljivi na buku televizora, na glasove, to njima, oni se užasno boje, znači njima to sve izaziva jednu uznemirenost, a članovi obitelji tog nisu svjesni, oni misle ako je ostavio televizor upaljen da osoba može gledati televiziju, da će njega to zabaviti, a njega će to uznemiriti, jer će se on prestrašiti tih naglih promjena zvukova, reklama, ne znam, oni će misliti da im misle iz televizora će neko doći, pa znači tako da tu već onda dolazi isto tako do jedne uznemiranosti koju obitelj ako nije educirana, dakle to ono što mi radimo, prikazujem upravo te sve moguće primjere i situacije i to vrlo plastično, tako da obitelj može to shvatiti i percipirati i da se zna na koji način treba reagirati. Znači da mora puno nježnosti upotrijebiti, mora pratiti sve promjene u ponašanju, u načinu hoda, u bilo kakvoj gesti, u mimici, mora to sve jednostavno znati, prepoznati i na adekvatan način reagirati. A ono što je stvarno najbitnije je to da moraju stalno biti svjesni da je ta osoba u jako velikom strahu. Dakle, on se stvarno jako boji svega, zato jer naravno, mislim, on je nesiguran, on ne može reći svoje, on ne može izreći svoje osjećaje. Dakle, on se boji drugih ljudi, on ih ne prepoznaje. Tu isto tako treba znati na koji način kad dođeju prijatelji, obitelj, djeca, unuci, na koji način u stvari isto tako reći došao ti je evo sin, pa evo ovo ti je kćer, pa tata ja sam došla, znači evo došla, znači mora se predstaviti u principu, jer on je zaboravio, osoba je zaboravi kako se mu kćer zove, da uopće ima kćer, nema kćer. Mislim, to su strašni momenti u tom životu, ta bolest je stvarno grozna za članove obitelji i to treba isto izdržati i naravno da obitelji vrlo teško se sa tim svi. Zbog toga je potrebno 2-3 ljudi koji će se izmjenjivati, da jednostavno se ovi drugi dvoje mogu odmoriti, a opet svi moraju biti upoznati sa tim što bolest nosi.
I to je ona uloga naše udruge, da u stvari ih savjetujemo, educiramo, da imamo edukativna predavanja na kojima su i naši liječnici koji govore i o tijeku bolesti, i o fazama, i o svemu što se može očekivati. I mi koji u stvari smo i doeducirani i imamo svoja vlastita iskustva, iskustveno znanje, na koji način možemo ih naučiti kako živjeti i osigurati dostojanstvo života oboljele osobe kroz čitavo to vrijeme. Docentice Klepac, ono što se praktično nameće ljudima pitanje, to je trebaju li otići k vama neurolozima ili je prava adresa psihijatrija? Pa ja ne bi to sad tako dijelila na neurologiju i psihijatriju. Oni se trebaju javiti prvo liječniku obiteljske medicine, naravno on će prvi vidjeti o čem se radi i ako posumnja znači da se radi o demenciji, treba uputiti tog čovjeka, što on i sam zna, nekom ko se bavi. I neurolozi i psihijatri se zajedno bave tom problematikom. Mislim da je loše, s obzirom na kompleksnost bolesti, da se to veliča u smislu da samo neurolozi znaju to dijagnosticirati i liječiti ili da samo psihijatri to znaju dijagnosticirati i liječiti. To je krivo, jel? Znači, mi radimo zajedno, u okviru udruge smo i psihijatri i neurolozi i obiteljske medicine, znači svi smo zajedno, jer to je teška bolest, to je globalni problem cijelog društva današnjeg svijeta, to su milijuni, milijarde koji će bolovati od demencije, svi se trebaju baviti s time, svi trebaju biti svjesni kakav je to problem od, prodavačice u trgovini koja kad vidi da dolazi osoba koja se ne snalazi s novcima, koja njoj daje ogromnu novčanicu, ne traži povrat novca, da posumnja da se s tom osobom nešto dešava, da ta osoba ima neke probleme, da proba tu osobu uputiti kod liječnika na pregled. Znači to je globalan problem i mislim da zbog toga se svi, ne samo zdravstvene struke, nego se svi trebaju družiti u borbu protiv toga, jer kad pogledate u medicini se infarkt srca izvrsno liječi. Mnoge bolesti koje su nekad ljude zapravo vrlo brzo dokrajčile se danas dobro liječe. Recimo maligne bolesti. Isto imate ljude koji žive 20 godina sa malignom bolesti. Jel? Znači, a upravo ovaj problem Alzheimera i demencije nije napravio velike pomake. Znači, to je ono protiv čega se svi moramo boriti. Svi trebaju biti svjesni tog problema. Recimo, u okviru udruge je bilo predavanje i bila je aktivnost koja je bila podržana strane grada Zagreba sa djelatnicima ZETA i djelatnicima policije, jer oni isto tako vide, kad vi vidite da neko luta po cesti, da je neadekvatno obučen, recimo jako lagano obučen, vani je zima, vidite da on luta, da on ne zna gdje, pa trebate vidjeti šta se s tom osobom dešava. Jel? Znači, to je globalan problem koji svi trebaju shvatiti kao, recimo, ja bih rekla jednu prijetnju ljudskom rodu. Zato se svi trebaju boriti protiv Alzheimera. Ne samo liječnici, ne samo medicinske sestre, ne samo psihijatri, neurolozi, ne samo udruga za Alzheimerovu bolest. Svi. Evo, i zbog toga vam hvala na ovoj emisiji. O Alzheimerovoj bolesti su nam govorile specijalistica neurologije, subspecijalistica neurodegenerativnih bolesti u Kliničkom bolničkom centru Zagreb, docentica doktorica Nataša Klepac i tajnica Hrvatske udruge za Alzheimerovu bolest Tajana Dajičić. Emisiju Znanjem do zdravlja tonski je ostvarila Valentina Tomičić, uredila Sunčana Pražić. Lijep pozdrav i do slušanja.